može li se mamin sin, ima li nade u promjenu i može li se mamin sin ikada rehabilitirati? Emocionalna navezanost i posesivnost koju majka ostvaruje prema kćeri rijetko se može mjeriti sa snagom i vrstom posesivnosti na relaciji majka-sin. Dakle, taj majka-sin odnos je jedan ovako specifičan odnos unutar obiteljske dinamike. Nezdravi odnosi majke i sina mogu im uništiti sve druge veze koje imaju u životu i o tome ćemo kasnije nešto reći. A mamin sin, iako je sad veliki dečko, fizički odrastao, međutim, on nikada nije dobio psihološko dopuštenje od svoje majke da emocionalno odraste. Pa da vidimo za sam početak, zašto je dobar odnos s majkom toliko važan? Zato što o odnosima s drugima učimo preko svoje majke. Mi smo od svoje majke sve naučili. Sve međuljudske odnose učimo i preko svoje majke, ali i preko odnosa između majke i oca. Vrsta odnosa koju imamo s majkom uveliko oblikuje znači sve naše trenutne odnose u životu. Ne samo odnose. Od majke smo naučili sve, upili smo sve. Kako se nosi sa stresom, kako se nosi sa životnim poteškoćama, kako oprašta i tako dalje. Međutim, u svima nama duboko je ukorijenjena slika idealne majke u našu psihu i taj ideal često se ne poklapa sa stvarnošću. U odnosu majke i djeteta, majka posjeduje jednu nevjerojatnu količinu emocionalne moći i naravno da majka koristi dinamiku te moći bilo u pozitivnom, dobrom ili u lošem smjeru. Pa da vidimo kako odrediti je li muškarac mamin sin ili je on samo dobar sin. Znači, kad netko tretira svoju majku s ljubavlju i poštovanjem, to je ok, mi žene nemamo ništa protiv toga. Međutim, odnos je nezdrav ako sin i dalje smatra majku apsolutnim prioritetom u svom životu. Ako majka odlučuje o svim važnim pitanjima, ako je uvijek na njezinoj strani, čak i ako majka nije u pravu, on je i dalje brani. Stalno uspoređuje suprugu s majkom ili s bilo kojom drugom ženom, majčina želja njegova je zapovjed i pokušava u svemu ugoditi majci. A ono što će zasigurno potvrditi da je riječ o maminom sinu, kad žena pokuša na jedan razuman način ukazati mužu da postoji neki problem u toj vezi, svaka intervencija u ovu svetinju završit će sa svađom. Što žene zapravo misle o maminim sinovima? Je li to nešto slatko, simpatično ili je to jedno neugodno, a u mnogim bragovima čak i traumatsko iskustvo? Muževi koji su bliski sa svojim mamama su super materijal za muža. Ovako u teoriji. Znači, ako se mi u našem braku s takvom stvarnošću možemo zafrkavati, zezati, zbijati šale, koliko su naš muž i njegova mama povezani, to je u redu. Međutim, stvarnost, praksa ipak pokazuje da taj odnos kad prelazi u nezdrav odnos jako, jako destabilizira brak. I supruga i majka tada se trebaju snažno oduprijeti svakoj situaciji u kojoj bi muškarac morao birati između njih dvije i sin nikad ne bi trebao biti doveden u poziciju da mora birati između žene i majke. I po ove dvije isto stvari možemo vidjeti, znači ako u tom nazovimo ljubavnom trokutu njihovom, postoje dvije stvari, znači stalno neka napetost, stalno sin mora se stavljati na nečiju stranu, to pokazuje da je odnos nezreo. Koji su to korijeni emocionalne navezanosti? Pa oni sežu duboko u razdoblje djetinjstva. Dijete prolazi fazu zdrave simbioze s majkom, što to znači kad se dijete rodi, ono je potpuno ovisno o svojoj majci. I majka ga kroz odgoj treba odgajati na način da to dijete postupno postaje sve manje ovisno o njoj. I u jednom trenutku potpuno neovisno o svojoj majci. Dakle, dijete bi trebalo proći uz majčinu pomoć kroz ovu fazu individuacije i separacije. Međutim, neke majke, a reći ćemo iz kojih razloga, ne dopuštaju svoje djeci da zdravo prođu kroz te faze, pa su u stvari ovo odvajanje od majke nikada ne dovrši. Ondje gdje se nije dogodila ova emocionalna separacija od majke,
ne može se stupiti u blizak i intiman emocionalni odnos s nekom drugom osobom, posebno sa supružnikom. Evo, za početak bi trebalo napraviti demistifikaciju mita o majčinstvu. Mi živimo u svijetu koji čuva zaštićeni položaj majke. Dakle, ovo idealizirano prikazivanje majčinstva prisutno je u društvu, u medijima, pa čak i u crkvi, u velike. A pet bih sad nabrojila različitih vrsta teške, odnosno problematične majke, iako je uvijek bolje govoriti ne da je majka problematična, nego da je odnos problematičan. To je majka žrtva, koja je profesionalac u izazivanju osjećaja krivnje. Zatim dominantna majka, to je majka šefica. Narcisoidna majka, to je majka koja je potpuno usredotočena na sebe. I jako je teško živjeti u sjeni ovakve narcisoidne majke. Zatim bezosjećajna majka, to je majka koja ne odgovara na emocionalne potrebe svog djeteta. I ljutita majka, dijete se smiješi, majka i tad ljutita i dijete ne shvaća i nikad neće shvatiti, jer to je ono, ako me moja vlastita majka ne može prihvatiti, ne može mi se razveseliti, a tko će mi se? Kad smo mali, mi se pridružujemo ovoj igri zbog toga što smo potpuno ovisni o majci, i kad smo mali, teško se, odnosno nemoguće se othrvati ovakvim majčinim zahtjevima. Tako da se majčina ljubav u našem svijetu često doživljava kao sveta. Mnogima je, međutim, taj odnos bolna borba. Tko god radi u savjetovalištu, tko god radi terapiju s ljudima, zna koliko ima problematičnih odnosa s majkom. Pa da vidimo koji su to znakovi nezdravog odnosa majke i sina. Ono što je važno razumjeti je da nezdrava privrženost se javlja iz dva razloga, potpuno suprotna. Dakle, ako je majka nepodnošljivo prisutna ili pak ako je majka neobjašnjivo odsutna. Ova priča, to je kao jedan novčić sa dvije strane. Ovdje je ta majčina odsutnost, ovdje je majčina prevelika prisutnost, a u biti posljedice na dijete su jednake. Dijete postane, sin taj postane potpuno ovisan o majci. Zbog toga što mi imamo jedno intuitivno razmišljanje da su mamini dječaci u stvari oni sinovi koje je mama jako, jako razmazila, koja je mama oblijevala ljubavlju. Međutim, mi ćemo sad vidjeti večeras da nisu samo te majke koje su razmazile dijete ga učinile nesposobnim, nego i majke koje su na neki način bile okrutne. Pa da vidimo prvu tu stranu novčića, kad postoji nedostatak odgovora na djetetove potrebe. Ta majka potiče stvarnost tvog iskustva. Opet izmišljaš, pretjeruješ, nije to tako bilo, ne budi tako osjetljiv. U stvari šta šalje? Šalje jednu poruku djetetu da nešto s njim nije u redu. Nadalje, odbacuje tvoje negativne osjećaje, pogotovo kažnjava tvoja ove emocionalne reakcije, ne daj Bože ako su bile upućene prema njoj. I onda majka na to odgovara jednom teškom pasivnom agresijom. Umanjuje tva postignuća, prekritična je, suptilno ili prilično brutalno ponižava, neke čak i otvoreno prijete, uvijek bira svađu, zahtjeva pažnju, emocionalno je nedostupna. Postoji nedostatak fizičkog kontakta, na primjer majka koja ne grli, koja ne pruža utjehu djetetu, pokazuje ravnodušnost, ljutnju, neprijateljstvo, koristi emocionalne ucjene, ponaša se prema svom djetetu bez poštovanja. I često se događaju ove obrnute uloge, da majka iz razloga što je možda alkoholičarka ili neliječenu depresiju ima ili je krhka, i onda se događa da okrenu jednostavno uloge da sin bude ili dijete bude to koje treba skrbiti o majci. I o majčinim fiziološkim potrebama i o majčinim emocionalnim potrebama. I to je na kraju majka, nezdrav je odnos, kad majka potpuno odbija preuzeti odgovornost za svoje ponašanje ili osjećaje. Znači, majka sve radi u ime ljubavi, jel tako? Mi majke sve radimo iz nekog našeg kapaciteta, radimo najbolje što znamo. Međutim, u tome najbolje što znamo, može se dogoditi da majka bude neugodna, distancirana, negativna, destruktivna i neprijateljski nastrojena prema djetetu.
Kako to konkretno izgleda? Pa ono kad ti mater kaže da te barem nisam rodila, uništio si mi život, za sve si ti kriv, nikad ništa od tebe, isti si otac. Pa da vidimo kad nedostaju te zdrave granice s majkom. Kad majka ima mentalitet žrtve, kad je majka uvijek u pravu, izrazito manipulativna, ne sluša, izokreće riječi, ima drastične promjene raspoloženja, to vam je tipično, majka kaže sinu, joj, kako sam tužna, jer ti mene nikad ne zoveš. I onda sin, ono šokiran, on govori, kako mama misliš nikad, pa jučer sam te nazvao. I onda ona njemu reče, dobro, ne moraš me više nikad u životu nazvati. Ili to su majke kojima je kontrola važnija od odnosa. Sad ćemo pogledati onu drugu stranu novčića, ono što mi znači uvijek mislimo da je dijete ovisno o majci, da je postalo mamin sinčić zbog ovog preobilja ljubavi. Pa ćemo vidjeti kako to izgleda kad je majka nepodnošljivo prisutna. Naš narod ima divan izraz majka kvočka, ja mislim nema niko na svijetu tako dobar izraz, oni moraju izmišljati termine, ono majka tigrica, majka ralica, majka helikopter, mi imamo ja mislim najbolji naziv, pa da vidimo šta to bude kad majka stalno stoji nad svojim sinom, znači kad ga guši i kad pokazuje pretjerano zaštitničko ponašanje. Ovo uplitanje majke je skroz, kao što ćete sad primijetiti, suprotno od onih prethodnih ponašanja. Ove majke jednostavno ne poznaju pojam granice. One nemaju nikakve granice u odnosu sa svojim sinom. Upliću se u izbor supružnika, kasnije u brak. Klasičan primjer nezdravog odnosa je i ovdje manipulativno ponašanje. Zatim, blistav primjer je i kompulzivno kontroliranje pod jednom krinkom. Mama to upakira pod krinku da je to za djetetovo dobro. Sina smatra svojim vlasništvom, stalno je dramatična, čini sina odgovornim za svoju sreću i živi kroz postignuća svoga sina. Sin je znači za nju jedan trofej s kojim se ona hvali. Evo kako mama kaže, kad majka traži nerealno vrijeme i pažnju, kad majka krši privatnost, kad se bojiš majke, kad lažeš mami da je ne razočaraš, kad si odgovoran za njezin, kad osjećaš da si odgovoran za njezina emocionalna stanja, kad sin očajnički pokušava zadovoljiti ili smiriti majku, kad ne može donijeti nikakvu odluku bez da prethodno pita majku za dopuštenje ili odobrenje. I sad još jedna specifična stvar, kad majka, ovo je nezdravo znači, to je ta patologija, kad majka omogućuje loše ili neodgovorno ponašanje sina, odnosno štiti sina od negativnih posljedica nepromišljenog i nezdravog ponašanja. Jedan primjer, majka ima sina alkoholičara i svi znaju i majka zna da sin ima problem s alkoholom, međutim, onda mama dođe svome sinu i kaže mu, ma zamisli šta ona tvoja žena priča o tebi, kaže da se cijelu noć bija u birtiji. Ili ne mora biti žena, može biti, zamisli šta mi je susjeda rekla, neka vidi sebe, neka vidi ona svoga muža, šta ona tvoja žena misli, neka vidi svoga čaču. Šta ta majka radi? Ona na jedan bolestan način kupuje mrvice neke ljubavi, a ono što je tužno, ako ne i tragično, je da taj sin, jer je ovisnik, doživljava takve majčine izjave, doživljava kao vrhunski čin ljubavi i on se osjeća da ga majka, žena ga ne voli jer žena kaže da ima problem s alkoholom, ali mama ga jako voli jer mama kaže, ma zamisli, mama još napada, svađa se s tim ljudima. U braku s mamom uvijek postoji znači nešto što maminog sina drži u blizini majke. To može biti nespremnost da se izgubi običajna udobnost. Lipo je biti kod matere, to je jedan veliki komod. Pegla, pere, kuva. Ono što, drugo što može zadržati sina u blizini majke, iako je odrastao, je osjećaj krivnje koje mu je mama silno nametnula. Ili može biti neriješena stambena i materijalna pitanja. Ako je muž u braku s mamom, u obitelji se stvara svojevrsni ljubavni trokut. Sin je ovisan o majci, sin je pod majčinim utjecajem i u tom prostoru naravno da nema mjesta za drugu ženu i sin se ne može dovoljno kvalitetno vezati za drugu ženu, odnosno za svoju ženu, ali ne može imati ni kvalitetne druge neke odnose. Sin u sve uvlači majku i oni u stvari žive u troje, a ne u dvoje. Pa sad kako to procijeniti, koliko blizu je preblizu?
valja se zapitati koliko su česti ovi incidenti, ako postoji dosljednost lošeg ponašanja, odnos je nezdrav. Znači svakome se može, svakoj majci se može dogoditi neki loš dan, može se dogoditi da je pod stresom pa eksplodira. Ali ako je ovo ponašanje dosljedno, onda možemo govoriti o nezdravom odnosu. Kad je riječ o sinovima, čini se da je blizu dobro, ali preblizu je loše. Ponekad je ovu toksičnost teško uočiti, ponekad je ova toksičnost u tom ljubavnom trokutu toliko suptilna da žena uopće nije sigurna što se događa i na kraju ona jedina zdrave pameti u tom odnosu počinje sumnjati u sebe, a nekad ova toksičnost bude prilično otvorena. Život s takvom majkom je vrlo zbunjujući za sina. Pa da vidimo što je s ovima koji mrze svoje majke, koji nisu, znači, koji su otišli u drugu krajnost pa svoje majke mrze. Ne trebamo biti, znači, oprezni samo s maminim dječacima, nego s ovima što mrze majke, jer mnogi terapeuti vjeruju da čovjek koji mrzi svoju majku u stvari mrzi sve žene. I u životu je teško definirati što je abnormalno. Na slajdovima to sve ovako izgleda lako, vidjet ćete kad mi prođemo sve slajdove, sve će biti apsolutno jasno. Međutim, kad se mi vratimo u stvarni život, kad se vratimo u našu obitelj, u naš brak, onda je teško procijeniti, a kad je ta veza, gdje je ona granica kad veza postaje nezdrava. Evo primjer. Ako je mama starija ili bolesna, pa naravno da će sin biti, mama umiruća, pa naravno da će sin biti u stalnom kontaktu s majkom. Ali ako je majka vitalna, zdrava, a sin zadnju stvar na večer mora nazvat mamu i prvu stvar ujutro mora nazvat mamu, pitat kako je, šta joj treba i slično, e onda to može klizit prema nečem nezdravom. Ovakav odnos s majkom, s jedne strane guši sina, užasno ga guši, ali s druge strane on gubi i volju i snagu izaći iz tog odnosa, jer ovakav odnos nudi niz pogodnosti i privilegija. Malo prije sam govorila o emocionalnim privilegijima, ali nudi bome i materijalne privilegije i jedan veliki komod život s majkom. U Italiji je ova kultura maminih dječaka još od 2007. dovedena na jedno političko pitanje. Ministri, vlada bave se velikim bebama i maminim sinovima. Imaju jako puno naziva za te mamine sinove. Međutim, roditelji isto traže izlaz iz te situacije, udružuju se u udruge i na YouTube-u možete vidjeti, meni to, mislim, stvarno bude interesantno gledati kako roditelji u tim udrugama traže pravne savjete, traže legalan način kako izbaciti svog punoljetnog dječaka od 40-50 godina iz zajedničkog kućanstva. U Hrvatskoj, evo, iako smo mi rekorderi po dužini suživota s našim roditeljima, mi pretječemo Talijane, ali kod nas, eto, to nije političko pitanje, naši političari se bave nekim drugim temama. Skrenila bih vas pozornost na ovaj emocionalni prikriveni incest, on nema nikakve veze sa seksualnošću, ali riječ je o emocionalnom incestu koji se može dogoditi u takvom trokutu. O čemu se tu radi? Kad majka koristi dijete za zadovoljenje svojih emocionalnih potreba, majka može dijeliti neprikladne misli i osjećaje sa svojim sinom. To je ono kad se majka žali svome sinu na ljubavne probleme ili, na primjer, na seksualne probleme. Ne znači da su, ponavljam, majka i sin bliski, to je jako lijepo, ali postoji jedna granica koja se nikad ne bi smjela prijeći. Postoje nezdravi odnosi između majke i sina u kojima majka zamijeni odnos koji je trebala imati sa svojim supružnikom. Može biti da je muž, tata, da ga više nema, da ne živi s obitelji, vara, pije ili je umro, ili može biti da ne daje razinu emocionalne potpore majci koja je njoj potrebna, ili može čak biti da je zlostavlja. I onda što majka radi? Ona ulazi u brak sa vlastitim djetetom zbog supruga kojeg je izgubila, bilo kroz razvod, bilo kroz smrt. I ovo u stvari uopće nije rijetko, niti ovo neobično. Ovdje je riječ o jednoj dinamici koja ima jako puno smisla, riječ je o toj takozvanoj homeostazi. Obitelj pokušava uravnotežiti se, pronaći neku novu ravnotežu bez tog oca.
Naravno da ovakva razina povezivanja majke i djeteta predstavlja jedan veliki teret za dijete i potiče nezdravu ovisnost. Još jedan fenomen bi vam skrenula pažnju na njega, to je sindrom praznog gnijezda, kad majka osjeća veliku tugu i gubitak kad posljednje dijete napušta obiteljski dom. To je posebno vrijedi za one majke koje imaju samo jedno dijete i za one majke koje su se sve uživile u tu svoju, ta majčinska uloga im je bilo sve. I onda one mogu osjetiti ovaj duboki osjećaj gubitka koji ih može činiti ranjivima na depresiju, alkoholizam, krizu identiteta i bračne sukobe. Koji bi bili uzroci problema u odnosima majke i sina same majke? Ovo posesivno, pretjerano zaštitnički, manipulativno, uvredljivo, narcisoidno ponašanje potječe u stvari od majčine nesigurnosti. Može biti riječ da je majka i depresivna, odnosno da je majka prolazila postporođajnu ili čak kliničku depresiju. Možda je majka uhvaćena u ropstvo ovisnosti ili je jednostavno majka bila zlostavljana u djetinjstvu, jer žene koje su doživljavale zlostavljanje mogu postati grubi roditelji. Koji je ishod ovog nezdravog odnosa s majkom? Pa naravno da nezdrav odnos ostavlja ozbiljne implikacije i na emocionalni razvoj sina i na njegovu psihičku zrelost, neovisnost i sposobnost donošenja odluka. Odrasli sin može pokazivati, to je ono što silno zbunjuje ženu u braku, taj odrasli sin može s jedne strane pokazivati emocionalnu suzdržanost, a s druge strane pokazuje pretjerane reakcije. Sposobnost upravljanja emocijama, kao što vidimo, obično je vrlo manjkava kod sina i posljedica toga je poteškoća u uspostavljanju intimnosti i autentične emocionalne veze sa svojom suprugom. I još jedna stavka koju je bitno spomenuti je ta da sin možda ili vrlo vjerojatno internalizira toksično ponašanje svoje majke i to znači da će nesvjesno prihvatiti barem neke aspekte majčinog ponašanja kao normalnog, na primjer naslijedit će od majke manipulativno ponašanje. A zašto to sin radi? Pa eto, poradi vlastitog emocionalnog opstanka, da bi preživio. Prvi korak je priznati da postoji problem, osvijestiti nezdrav odnos, pa čak ako to znači da će se odnos zauvijek promijeniti. Ali mi ljudi smo jako otporni na promjene, bojimo se promjena i na nama samima. I postoji ona izreka da mi više volimo poznati pakao nego nepoznati raj. Eto, općenito, jako smo otporni mi ljudi na promjene. Ali evo, prepoznati, razumjeti i upravljati ovim vrlo problematičnim bolim interakcijama bio bi neki put. Je li promjena moguća? Naravno da je promjena moguća. Prva stavka je postaviti granice, ako ih nema ili su zamagljene, kako bi se održao zdrav odnos s majkom. Znači, kad je majka neprikladna, kontrolirajuća, invazivna, dominantna, uvredljiva, naučiti postavljati granice. Što to znači? Pa to znači verbalizirati, napokon te naše granice su nevidljive u međuljudskim odnosima i druga osoba ne zna kad prelazi moje granice ako joj to ja jasno ne kažem. Znači, sin može reći majci, ja se osjećam loše kad se ti ponašaš tako, umjesto da joj kaže ti si ovakva, ti si onakva. Svrha ovakve izjave, ja ti poruke, svrha ove verbalizacije onoga što ja osjećam, što sin osjeća, znači, nije mijenjati majčino ponašanje. Majka je odgovorna za promjenu svog ponašanja. Bez obzira šta god ja radila, uvijek će majka biti odgovorna za promjenu. Ali svrha je smanjiti emocionalnu navezanost. Znači, mi ne tražimo da se majka promijeni, nego sin šalje majci poruku, jednu povratnu informaciju da će takvo ponašanje imati neke posljedice. Potrebno je strpljenje, ove nezdrave veze nisu nastale preko noći, niti će se ove nezdrave veze moći presjeći preko noći. Pa da vidimo što sin može učiniti, biti u kontaktu, znači, s majkom, odrediti koliko će puta zvati, jedan put tjedno, pitati kako je i dati majci do znanja da je on dobro. Reći hvala, ne uzimati zdravo za gotovo što majka radi, na svaku stavku majci reći hvala, biti joj zahvalan. Opraštati češće, majka ljudsko biće baš kao i sin, oprostiti joj što nije znala bolje. Ajme, ovo sam stavila ovdje, u stvari trebala sam na prvo mjesto, ne biti financijski ovisan, biti joj potpora, jer kao što mi tražimo potporu od majke, pa i majka traži potporu i našu.
Zatim, ne može sin promijeniti svoju majku, ali uvijek može promijeniti svoj odnos prema njoj, postaviti ograničenja vremena provedenog zajedno, ograničiti se na teme koje nisu, ne znam, problemske, ograničiti se na teme koje nisu emocionalne teme. I što može napraviti najvažnije, ovo ide u one granice, emocionalno se odvojiti od svoje majke. Što to znači? Ne reagirati na tuđi emocionalni kaos. Znači, ne reagirati na stvari koje je majka rekla ili učinila. To odvajanje u stvari odnosi se na emocionalno odvajanje od majčinog ponašanja. To znači prestati se opravdavati, odustati od zablude da će se majka jednog dana promijeniti, osim, ne znam, Božjeg čuda ili jednog rada na sebi kroz terapiju. Vježbati govoriti ne, ili možda nježniju verziju za početak ne, reći majci ne slaže se s tobom, ja to tako ne vidim, ili to mi ne pomaže. I naravno, kad sin počne mijenjati neka ponašanja, kao što vidite, ništa što sam navela nije ni zločesto ni bezobrazno, kad sin se zauzme za sebe i postavi granicu, u početku će se situacija možda čak i pogoršati, vjerojatno će se pogoršati prije nego što bude bolje, a ako je sigurnost ugrožena, postoji takvi odnosi gdje je čak odraslome sinu sigurnost ugrožena od vlastite majke, onda je potrebno razmisliti o odlasku bez kontakta, a to je vrlo teška odluka u ovom odnosu majke i sina, inače roditelja i djece. Pa da vidimo kako izgraditi i obnoviti odnos majke i sina. Svaki odnos je dvosmjerna ulica, obje se strane moraju potruditi, ali ono što mi vidimo u praksi je da smo sretni ako i jedna strana odluči se potruditi. Pa da vidimo ako je u tom slučaju to majka. Što majka može učiniti kako bi poboljšala odnos? Ono je bilo što sin može učiniti, sad govorimo što majka može učiniti. Nikad nije prekasno započeti slušati i suosjećati. Nikad nije prekasno započeti razumjeti svoje dijete, iskreno se ispričati, ne ponavljati štetna ponašanja, poštivati prostor i privatnost svoga sina, ne miješati se u njegov brak, netraženim savjetima, nenajavljenim posjetima ili prigovaranjem na nevjestu i napokon da majka prestane vršiti pritisak, pritiskati nekoga nikada ne funkcionira, sin je iznimka, to znate kao u fizici, šta mi ljude više pritišćemo, ljudi nam pružaju veći otpor. I ako majka želi promjenu, a ne može se izboriti za tu promjenu sama, može potražiti pomoć kroz terapiju. Pa da vidimo i treću stranu, ženu, je li moguće preodgojiti maminog sina, što žena može učiniti. E sad pogledajte koliko je ovo jedna zeznuta situacija, jer majka od najranijeg djetinjstva je odgajala svog sina prema vlastitim standardima. I majka je napokon dobila muškarca svojih snova koji je naučila da mu jedini cilj života bude ugoditi svojoj majci. Takva majka sina smatra svojim vlasništvom, ako ga izgubi, izgubit će smisao života i naravno da je takvoj majci nepodnošljivo teško dijeliti svog sina s nekom oštrokondžom. Sin je podvrgnut hipnotičkoj idealizaciji svoje majke od najranijeg djetinjstva i sve ovo što, kad se sin ovo govori granice, naučiti reći ne, sin to doživljava zbog dubokog osjećaja krivnje koji mu je nametnut, sin to doživljava kao izdaju majke. Nadalje, nekad je na prvi pogled jasno tko je mamin sin, međutim nekad se to otkrije postupno tek ulaskom u brak. Supruga se, naravno, u početku braka, dok su još zaljubljeni, nada da će se to nekako promijeniti, međutim, kako vrijeme teče, a stvari su iste, ako ne i gore, nastaju konflikti i problemi. Ovdje je jedna stvar jako važna, a to je ne upasti u zamku sukobljavanja s njegovom majkom. Znači, napasti problem, a ne osobu. Napasti problem, a ne svekrvu ili muža. Zašto napadati problem? Zašto ne govoriti ti si ovo, ti si ono, nego ja želim i ja se osjećam loše kad je tako, ja bih htjela. Zato što kad se osoba osjeća napadnuto, koja je spontana reakcija? A prva spontana reakcija je ideš se braniti. A kad se ideš braniti, u stvari napad je najbolja obrana, pružeš opet jedan otpor. Zato je važno naučiti se u ovakvim situacijama, verbalizirati i konkretizirati što bismo željeli bez pritisaka i napada. Dakle, ima nade i ima ozdravljenja. Stara poslovica kaže, sin je sin dok ne uzme ženu, kći je kći cijeloga života. Ako uguglate sve krva mi, onda počne izlaziti.
sve krv vam ide na živce, sve krv vam je uništava brak, sve krv vam je uništila brak, sve krv vam je pravi magiju, sve krv vam je zagorčava život, sve krv vam je ne treba, sve krv vam je se miješa u brak, sve krv vam je ruši brak, sve krv vam je se miješa u odgoj djeteta. Ono stvarno, možete provjeriti, ovako mi izgleda kad uguglate sve krv. I sad, kako su ti odnosi zanimljivi, kad se ugugla punica mi, ništa, nema ni magije, ni ni ovog uništavanja braka. Naprimjer, prva je, punica mi se nabacuje, punica mi je pogreškom poslala sliku, skroz nešto, neki drugi svijet. Pa kako naše djetinjstvo može utjecati na naš brak i na naše roditeljstvo? Majke, ovo je ono najvažnije što vam ja želim večeras poručiti, to sam vam već i rekla, da majke koje razmaze svoje dijete na jednak način kao i majke koje su zlostavljale dijete, ne uspijevaju to svoje dijete pripremiti za brak. To je jedno kontraintuitivno razmišljanje, jer mi mislimo da, znači, da samo te majke, kvočke, te prebrižne majke naprave sina nesposobnim za brak. Ali imamo i ovu drugu stranu medalje. Osim toga, takve majke, osim što ne pripreme za brak, svaka majka nama kad mi idemo u brak preda jednu emocionalnu prtljagu, da nam jedan kufer i u tom kuferu bude svega. Majka nam dakle proslijedi ono čega je ona bila puna. Majka nam proslijedi ono što je ona imala za nam dati u taj kufer, a onda mi kad otvorimo taj kufer, iz tog kufera vadimo svašta. Vadimo, najčešće preljevamo dalje, transgeneracijski na našu djecu, ono što smo primili od vlastite majke, ako ne prepoznamo i ne presjećemo sve ove nezdrave odnose. Ostaviti oca i majku odnosi se na Božji naum jedinstvene veze između muža i žene koji ne bi trebao biti ugrožen njihovim odnosom s roditeljima. Sklapajući brak, mi napuštamo svoju obitelj porijekla i zasnivamo novu. To ne znači, ponavljam, da djeca i roditelji trebaju prekinuti svoj odnos, ali ono što je bitno shvatiti, a mnogi ne shvaćaju, ulaskom u brak, da je sada primarni odnos sa supružnikom, a ne s roditeljima. Dakle, brak je sakrament, a ne naš odnos s roditeljima i naš odnos s djecom. Biti jedno tijelo, kao što smo čuli u propovjedi, to je pridržano mužu i ženi, a ne roditeljima i djecu. I opet ponavljam, da ne bi bilo nejasnoća, da ne trebamo se mi emocionalno distancirati, imati hladne odnose s našim roditeljima, ali treba njegovati ovaj zdrav odnos s majkom. Ostaviti oca i majku znači još jednu važnu stvar. Ostaviti oca i majku znači roditeljima od srca oprostiti. Dok god mi ne oprostimo našim roditeljima, mi smo na njih navezani. Mi možemo živjeti na drugom kontinentu, možemo imati potpuno prekinut odnos, možda oni više nisu ni živi, ali dok im ne oprostimo, navezani smo na njih. Što se tiče oprosta, oprost nije ničim uvjetovan. Što to znači? Da se opraštanje ne temelji na tuđim postupcima, nego na našem stavu. Ja donosim odluku da svojoj majci opraštam. Što se tiče pomirenja, to je jedna druga stvarnost od opraštanja. Znači, opraštanje se razlikuje od pomirenja. Opraštanje nije ničim uvjetovano, pomirenje je pak uvjetovano promjenom ponašanja druge osobe. Da bi se ja pomirila s nekom osobom, ja imam pravo tražiti promjenu ponašanja i vidjeti promjenu ponašanja u toj osobi prije nego što se pomirimo. Ne pričamo o glupostima, pričamo ovako o nezdravim odnosima koji su ostavile posljedice. Promjena je moguća. Važno je znati da promjena nije jednostavna. Već sam vam rekla koliko smo mi ljudi otporni na promjene, ali ono što vam želim poručiti, promjena je uvijek moguća. I mi ne moramo dopustiti da nas naša prošlost definira. Isto tako željela bih vam reći da se problema u braku ne treba bojati. Problemi u braku su sastavni dio i braka i obiteljskog života. Jednostavno, problemi su sastavni dio života, ali važno je znati da mi nismo bespomoćni u tim teškim, izazovnim životnim situacijama, ma koliko nam nekad to breme i taj teret bio pretežak. Mi nismo bespomoćni. Postoji samo pomoć kroz literaturu, pa predavanja, surfanje po internetu o ovim temama. Postoji psihološka pomoć, postoji duhovna pomoć, postoji psihijatrijska pomoć. Ali ono što mi znamo da u vjeri da nismo bespomoćni i da nismo sami, jer nam u vjeri odlučujuća pomoć dolazi od Krista.
Tako i u braku, brak je sakrament, malo prije smo ustvrdili, i ako se u sakramentu s nama u braku nije samo naš supružnik, nije ni majka, nego je Krist, i ako se iz nekog razloga, ako se nekad na svog supružnika u braku ne možemo osloniti na Krista, uvijek možemo. Evo, ja bih samo mišlju i završila svoje izlaganje. Evo, toliko od mene, hvala vam na pozornost. Sada je vrijeme da na papiriće koje vidite tu na stolicama napišete vaša pitanja. Znači, sve u potpunosti anonimno, možete biti sočni u pitanjima, pa će profesorica Jakšić to odgovoriti na pitanja kasnije. Naši poslužitelji će skupiti papiriće, a vi možete razmišljati o tome što je postavili nakon što, to jest u tijeku pjesme koju će odsvirati zbor Mladih Savija. Mehanizam da shvatimo je li netko mamin sin, sumnjamo, ali ne poznajemo toliko dobro tog mladića. To je ono što sam naglasila, da nekad to otkrijemo na prvu, nekad se to vidi na prvu po njegovom emotu, po odmah po odnosu kako mama s njim komunicira i on s mamom. Međutim, nekad to je više kad je onaj nezdrav odnos, kad je nezdrava privrženost u smislu kad je majka zlostavljala, to nam je teže primijetiti. Znači, puno ćemo lakše primijetiti kad je majka kočka, kad majka mu daje previše ljubavi, kad ga majka hvali, diči se, kad je on mamin trofej, to ćemo lakše uočiti. Ono što nam je u životu teže uočiti, kad uđemo u brak s osobom kojeg je majka, evo da skratim sve ono, narcisoidna, manipulativna, kojega je majka zlostavljala, to nam je puno teže jer smo zaljubljeni, mi se zaljubimo u tu osobu, a onda polako otkrivamo da ta osoba također je od majke naslijedila neke elemente takvog ponašanja. Dobila je u nasljeđe i ona sama neke te nezdrave načine, ono što sam rekla, ili neko pretjerano burno reagiranje ili neka emocionalna otupljenost. To je kako shvatiti, ali ono isto što sam vam rekla, kako shvatiti, ako žena stvarno na lijepe ide mužu ukazati da je problem, a on odmah plane, on uopće ne može to slušati, odmah nastane svađa iz toga, to je već znak da nešto ne valja u tom odnosu. Što ako u muževom odnosu prema njegovoj majci primijetimo ponašanje koje nam nije prihvatljivo, kako reagirati, a da se pritom direktno ne miješamo u njihovoj odnos? Pa najbolje, ovo vi pitate kako reagirati, najbolje je ne reagirati. Jer ako idemo reagirati, nećemo napraviti nešto puno pametno. Najbolje nam je, kako kažu naši stari, naše none bake su imale, bile mudre tu, one bi rekli za bilo kakav problem, a u braku posebno, neka prinoći. Neka prinoći malo i razmisliti što reći svome mužu, ako krenemo, ti si ovo, ona je onakva, ona je meni rekla, ako krenimo, to odmah završava svađom. Jer onda muž ima potrebu braniti se, jer svađa to kao napad na sebe, i on se brani, ja još više napadam, a što ja više napadam, on se još više brani. Znači, bilo bi važno ne reagirati, pustiti malo da se emocionalno ohladimo i onda razumski doći mužu verbalizirati svoju želju. Ja bih željela, meni smeta. Znači, ne ti i tvoja mama. Nikad ne počinjati rečenice tvoja mama i ti ste takvi i takvi. Nego ja se osjećam loše, ja bih željela pokušati tako. Ako ne ide tako, pokušati potražiti pomoć. U Splitu imate savjetovalište pri nadbiskupiji gdje možete potražiti razgovor anonimno, besplatno, to nam nudi Majka Crkva, zašto ne iskoristiti. Znači, ako vidite da neke stvari ne možete sami, nemojte to dijeliti s prijateljima, prijateljicama, jer prijatelji vaši su opet emocionalno uključeni u tu priču, poznaju možda i njegovu majku, teško je prijateljima biti objektivan.
Ali evo, u savjetovalištu imate stručnjake koji su još pritom i u vjeri. Evo, moja sugestija je, ako ne ide, ne možete sami, obratiti se njima. Koji je prvi korak u poboljšanju odnosa svekrve i nevjeste? Pa prvi korak je shvatiti o čemu se tu radi. Sjećate se one poslovice, sin je sin dok se on ne oženi, žena je kći je kći cijeloga života. Znači, šta ta svekrva doživljava kad ženi sina, što svjesno, što podsvjesno, ona doživljava jedan gubitak. Najviše osjeća da će izgubiti, možda neće, ali se možda boji da će izgubiti, odnosno da će biti ugrožena potreba za ljubavlju i potreba za važnošću koju je do tada imala sa svojim sinom. Jedna pametna nevista trebala bi biti toga svjesna, prepoznat to i onda svekrvi davati na lopate ljubavi i na lopate važnosti. Uvijek je svekrvin fažol najbolji, uvijek ona najbolje zna ispeglat, uvijek svekrva sve najbolje radi, to je prva lekcija. I naučit se, možemo joj reći, i ako se ne slažemo nešto s njom, na primjer rećemo pa vjerujem da si vjerojatno ste u pravu, znači ne skakat na prvu, ne natjecat se s njom, ne borit se s njom i svakako ne tražit od svog muža da izabere stranu jer on to nije u stanju. To je njegova mama, jedina mama, najbolja mama koju on zna, to je za njega najbolja mama i ako je još tu bilo poremećaja, poremećenih odnosa, onih nezdravih, a onda upadamo u tu, u navodne znakove, njihovu svetinju i samo ćemo upadati dalje u probleme. Znači, trebali bismo biti mudre i dati svekrvi ono što mislimo da njoj nedostaje kad oženi svoga sina. Što ako majka zaprijeti radikalnim akcijama u procesu sinovog osamostaljenja, na primjer, prijeti samoubojstvom? To su ne majke koje prijete samoubojstvom. Čim majka prijeti samoubojstvom, to može biti manipulativna tehnika, a može biti i znak neke depresije. Moj savjet, kad čujete da neka osoba kaže, ne mora niti ovako eksplicitno da će se ubiti, ali govori, moj život više nema smisla, evo, otkad si se ti oženija, ja ne mogu krenuti dalje, meni više ništa ne valja u životu, evo, ostavlja me tvoj čača, sasvim ostavlja i ti. Ako krene u tom smjeru, tom jednom depresivnom smjeru, onda svakako traži pomoć za majku, a kad neka osoba spominje samoubojstvo, kaže, niti ne treba eksplicitno, pozvat stručnu pomoć. Kad je samoubojstvo u pitanju, stručna pomoć nije najbolja prijateljica ili susjeda, stručna pomoć je psihijatrijska pomoć. Znači, ako će majka prijeti samoubojstvo, pozvati majci, ona zahtijeva stručnu pomoć. Pa neka ona onda psihijatru priča je li ona to samo naučila tako manipulirati sa svojim sinom ili ona ima neke oznake depresije. Jesmo to... Još dva pitanja. Dakle, usprkos tome što su supružnici u dugogodišnjem braku, postoji mogućnost da suprug bude više vezan za svoju majku. Možemo li se pitati ko je kriv za tu nezdravu vezanost? Majka ili sin? Ja ne bih rekla da je netko kriv, ali bih rekla da je netko odgovoran. Uvijek su roditelji, odnosno konkretno sad majka, uvijek su roditelji odgovorni. Znači, mi roditelji, mi majke, imamo jedan jedini, znači, odnos u cijelom ovom svemiru za koji smo mi odgovorni. To je odnos roditelja prema svojoj djeci. Ja konkretno, ja sam isto mater, ja nisam odgovorna ni za svog brata, ni za svog oca, nisam odgovorna ni za svog susjeda, ni za svog kolegu, ni za svoje prijatelje. Ali za svoju djecu sam uvijek ja odgovorna. Prvi korak uvijek treba biti na roditelju. A to je druga stvar što se u međuvremenu sinovljeva reakcija može javiti na takvo majčino luđačko ponašanje, pa da i sin u međuvremenu poblesi ili postane agresivan ili se da u neku ovisnost, onda je to drugi par opanaka. Ali uvijek je, nikad neću reći da je majka kriva, jer jadna majka daje iz svog kapaciteta. Ni ona nije primila od svoje majke, Bog zna šta. Da je primila nešto dobro, znala bi to proslijediti dalje svojoj djeci. Očigledno ona nema kapacitet, ona nije iz onog kufera emocionalnog što je njoj njena mater dala, nije imala izvući ništa lipoga. Neke dronke je izvadila i onda te dronke prosljeđuje svom djetetu, svom sinu. Zato nikad ne bih rekla da je majka kriva, ali bih rekla da je majka odgovorna. Evo još zadnje pitanje. Bili ste naveli na prezentaciji kao što majka može napraviti, što sin može napraviti, a ne znate li naveli što supruga može napraviti?
navela sam sa supruga, ali to je bilo dijelom odgovoreno i u ovome prvome. Znači, supruga napasti problem, a ne osobu. Nikad ne ići osobno, nego supruga u prvom licu, ja bih htjela, ja bih željela i nikad, znači, svome sinu ne govori, svome mužu, pardon, govoriti protiv majke, jer to njen muž ne može shvatiti, to je njegova mama. Eto, to je to. Znači, ne reagirati, prenoćiti i onda ne emocionalno, nego razumski s mužem u neko mirnodopsko vrijeme, kava i popričati, reći ovo mene smeta to i to, meni je teško to i to. Ja bih voljela kad bi mi više radili, ne znam, više slobodnog vremena provodili zajedno, ja bih voljela da, evo ovako reći šta ona želi, verbalizirati znači svoje želje, a ne ići kroz napade i pritiske, jer to neće završiti dobro. A i naravno, za ženu vrijedi, ako ne uspije svojim snagama, ima stručnu pomoć, eto, u vidu savjetovališta pri nas biskupiji, uvijek može potražiti stručnu pomoć. Hvala vam svima što ste bili ovdje, što ste prisustvovali našem susretu, nadam se da vam je bilo dobro. Vidimo se sljedeći mjesec, a do tada, Božje blagoslov. Stavi me kao znak na svoje srce. Stavi me kao pečat na svoju ruku, jer ljubav je jaka kao smrt, ljubomora teška kao grob, sve vode je ne mogu gasiti, niti je rijeke potopiti, sve vode je ne mogu gasiti, niti je rijeke potopiti. Ustani, dragano, ljepoto dođi, jer zima je minula, kiša je prestala, cvijeće se ukazuje, glica se čuje, vrijeme pjevanja dođe.